Iz policijske uprave Split obavijestili su nas kako je broj kaznenih djela na području uprave u smanjenju u odnosu na prošlu godinu. Ipak upozoravaju građane da budu oprezni kako bi se zaštitili od mogućih provala i krađa. Pokazatelji evidentiranih kaznenih djela u srpnju 2013. pokazuju smanjenje u odnosu na isti mjesec 2012. kažu nam iz policijske uprave Split. Isto vrijedi i za ukupan broj kaznenih djela za prvih 7 mjeseci na području cijele uprave. Negativan je trend, dakle, u smanjenju. Međutim, policija bilježi rast imovinskih kaznenih djela. Konkretno, riječ je o provalama. Ono što je specifika u samom mjesecu srpnju je to je 156 kaznenih djela provala, teških krađa, što u ukupnom zbiru za prvih 7 mjeseci iznosi nekih 960. Obilježje konkretno za grad Split je provale u stanove, jedna serija takvih kaznenih djela koja je evo u ovom času zaustavljeno procesuiranjem ili uhićenjem počinitelja. Međutim, u nominalnim brojkama policija bilježi samo u mjesecu srpnju 40 provala u stanove. Turistička sezona u punom je jeku. U našem gradu boravi sve više stranih državljana, no razina kriminaliteta na njihovu štetu u usporedbi s brojem turista nije zabrinjavajuća, kaže Ugrina. Dodao je međutim kako se problem krađe i imovinskog kriminaliteta u turističkoj sezoni posebno intenzivira te kako je on jedan od prioriteta policijske uprave. Ugrina je istaknuo i kako su građani često nemarni te kako nisu dovoljno oprezni. Vrlo često građani, pa onda i turisti, uvjetovano većim dijelom i tim osjećajem boravka na odmoru, a za naše domicilno stanovništvo, to je jedan vid nesmotrenosti, nepažnje, jedno uvjerenje da im se to ne može desiti i da oni neće biti žrtve kaznenog djela. To je ta situacija sa dijelom predrasuda o tome kako izgledaju počinitelji ili kako će ih se uočiti, dovodi ih u situaciju da nažalost budu žrtve tih kaznenih djela. Glede provala u domove, Ugrina savjetuje građane da odmah prijave bilo kakvo sumnjivo ponašanje. Cijenimo da mora postojati veća međusobna dobrosusjedska briga ili nadzor i u tom dijelu da se sva ona sumnjiva ponašanja i prijave policiji. Činjenica je da i predmeti koji se držu ili pohranjuju u stanovima trebalo bi posebnu pozornost imati prema tome u smislu da isti budu tamo gdje trebaju biti ili na mjestima koji nisu predvidivi u smislu da osoba ne dođe u situaciju da bude značajno materijalno oštećena. Preporuka je da se balkonska i ulazna vrata te vrata od zgrada zaključavaju, a Ugrina smatra kako bi, sukladno mogućnostima, trebalo uložiti u dodatnu zaštitu. Savjet ide i u onom dijelu da je u datom momentu sukladno mogućnostima potrebna i određena materijalna ulaganja. Jedan od preporuka policije ide na ugradnju dodatne cilindrične bravine koja je u razini vrata, što u konačnici onemogućava lomljenje cilindra brave, a onda i provaljivanje, to jest ulazak u dom ili kuću. Splitska policijska uprava posebno se u prvih 7 mjeseci ove godine bavila problematikom imovinskog kriminaliteta u onim negativnim trendovima koji su dominirali. Prije svega je bila riječ o kaznenim djelima razbojništava i drskih krađa gdje su oštećeni najviše bili građani starije dobi. Negativan trend je u srpnju zaustavljen. Bilježi se 11% manje razbojništava i 40% manje drskih krađa. Međutim, broj džepnih krađa je u porastu. Za istaknuti je da je i tu policija imala priličan uspjeh u smislu da su riješeni počinitelji tih kaznenih djela na način da se radi o stranim državljanima koji ciljano dolaze na naše područje i počinjavaju takva kaznena djela. Ljetno je doba i sve veći broj turista, ali i domaćih ljudi na plažama. Ugrina savjetuje da se na plažu ne nose vrijedni predmeti ukoliko to nije neophodno. Jednako tako, u dolasku na plažu posebnu pozornost treba usmjeriti na vozila, način i mjesto gdje se parkiraju na način da ne budu pogodni za provalu ili da isti unutar svog prostora ne drže se vrijedne stvari ili predmeti koji bi motivirali počinitelja na to isto, kao i kod korištenja mopeda i bicikla gdje je uvijek preporuka da se dodatno osiguraju. Za kraj je Ugrina upozorio kako je novčanik potrebno držati u unutarnjim džepovima i općenito ondje gdje imamo vizualni nadzor. Također je istaknuo kako uz bankovnu karticu nije dobro nositi i PIN broj jer se time mogućem počinitelju kaznenog djela nudi prilika za počinjenje još veće materijalne štete.